Demokrate nastoje zadržati svoju većinu u Kongresu na ovogodišnjim izborima sredinom predsjedničkog mandata, obećanjem svojim biračima da će zaštititi pravo na pobačaj. Ako vam je stalo do prava na izbor, onda morate glasati. Birači na ove izbore obično ne izlaze u istom broju kao na predsjedničke izbore, ali odluka Vrhovnog suda Sjedinjenih Država u junu da poništi federalnu zaštitu pobačaja staru 49 godina usmjerila je pažnju na to pitanje u ključnim utrkama za Kongres. U državi Ohio na srednjem zapadu glasači kažu da su izašli da podrže Tima Ryana, demokratskog kandidata za Senat. Vjerujem da će Tim Ryan podržati žene kada je u pitanju prilika da odlučuju o svojim reproduktivnim pravima. Registracija birača među liberalima i ženama porasla su nakon odluke Vrhovnog suda, ali analitičari još uvijek nisu sigurni da li će to biti dovoljno za demokrate. Ono što smo vidjeli tokom ljeta je angažman, vidjeli smo porast registracija, sada je pitanje, a to morate pitati birače, da li je ovo glavno pitanje zbog koje glasaju ili je to dio mnogih pitanja koje razmatraju. Mislim da je izazov i u pitanjima kao što je ekonomija. Budući da se američka ekonomija još uvijek oporavlja od pandemije COVID-a, republikanci tvrde da su demokrate odgovorne za visoke cijene benzina i rastuću inflaciju. Mnogi birači su saglasni sa tim, posebno u ruralnim područjima poput Wyominga. Inflacija je oko 8%, cijena kuća, popravaka porasla je za oko 25%, dakle vidjet ćete povećanje od oko 30%. To je teško za ljude jer kada imate povećanje troškova od 30%, cijene rastu isto toliko, tako da će svi biti pogođeni mnogo većim troškovima. 79% američkih birača izjavilo je istraživačkom centru Pew da će ekonomija biti vrlo važan faktor u njihovim odlukama o glasanju. Imigracija i kontrola oružja također zauzimaju visoko mjesto u pogledu zabrinutosti birača, kao i javna sigurnost. Vidim pomak u nekim od tih utrka u državama u kojima republikanci više naginju problemima kriminala, posebno protiv onih koji se bore za reizbor. A demokrate su naglasile važnost izborne sigurnosti dok odbor koji istražuje upad u zgradu Kongresa 6. januara podsjeća glasače i na to pitanje. Glasam protiv onih koji negiraju izbore i protiv bilo koga ko podržava Trumpa. 35 mjesta u Senatu je otvoreno za ovogodišnje izbore, zajedno sa cijelim zastupničkim domom Kongresa koji broji 435 članova.